Predškolsko obrazovanje će od naredne školske godine postati obavezan vid pripreme djece za školu. Priprema se sastoji od 2,5 mjeseca pohađanja predškolske nastave ili 150 časova. Prošle godine ovaj vid nastave prošlo je svako dijete sa područja općine Gračanica. Do kraja projekta biće opremljeno 80 učionica, dakle na području Tuzlanskog kantona, a vrijednost svake učionice je oko 5.000 konvertibilnih maraka. Dakle, to su ogromna sredstva koja će biti uložena u Tuzlanski kanton, u direktno, znači u materijalne sredstva. I pored toga opremljeni su iz 4 centra, to jest onim općinama gdje nema predškolske ustanove. 4 centra sa malo više sredstava, 15.000. U Gračanici je projekat počeo sa 197 djece u školskoj 2011. 12. godini i stiglo se do broja od 500 djece. Nije nikakav trošak, to je zapravo investicija u ne samo obrazovanje ljudi, nego možda puno više značenju bi dao na odgoju, znači odgoju ljudi koji će sutra nositi ovu zajednicu. Općina Gračanica je prva općina na području te u kojoj je ovaj vid pripreme djece za školu implementiran u 100% kapacitetu. Fondacija Save the Children, koja je učestvovala u opremanju učionica po mjesnim zajednicama i u opremanju učionica u dječjem obdaništu Naša djeca u Gračanici na objektu Grades. I ovom priliku im se naravno zahvaljujem. Ta saradnja će i dalje biti i mi očekujemo i dalje donacije tih opremanja učionica, jer imamo obećanje da će sve učionice u mjesnoj zajednici i svim mjesnim zajednicama biti opremljene kao i ove dosta što su bile opremljene. Svi koji su uključeni u ovaj projekat pohvalno o njemu govori, naročito roditelji djece. Bilo je druženje, jedva je čekala da krene obdanište, nije mogla da čeka da svane. Ništa, samo riječi hvale i da ovaj projekat zaživi, da traje. Veliku podršku ovom projektu dala je organizacija Save the Children.